Nema ih, dakle, to je od one inicijative koja je pokrenuta s moje strane, negdje tijekom veljače, ožujka, više se ni ne sjećam, stalo povratnih informacija nismo imali, dobili smo veliki eho u medijima od članova Mosta da to nije put za njih i od tad smo tu priču otprilike, po svojem sudeći, prekrižili, jel, nema tu